prvi dan našeg života kao i politički građana Europe. Još jedanput čestitam svima na uspjehu koji je zaista zajednički i putu koji je u svakom pogledu bio zajednički. Lijepo je bilo proživjeti ovih zadnjih 2-3 dana. Lijepo se bilo i jutros probuditi u na neki način novoj perspektivi, ali od danas posao. Mi već danas imamo 12 konkretnih stavova i mišljenja koje moramo pripremiti za odlučivanje u europskim institucijama. Već danas razgovaramo sa trećim zemljama, u ovom slučaju Brazilom, o mogućnosti gospodarske suradnje, o mogućnosti suradnje u brodogradnji. Već danas počinje ostatak našeg života. Hrvatska je u procesu pristupanja, zapravo je to bio glavni vanjsko-politički cilj. Što će se događati sada? Da li se sada na neki način mijenjaju i vanjsko-politički prioriteti Hrvatske? A ne, imali smo mi cijelu listu vanjsko-političkih ciljeva. Okončanje pregovora je svakako bio jedan od najvažnijih tu, međutim i funkcioniranje kao punopravne članice je neobično važan prioritet jer on zahtijeva od nas da budemo svjesni vlastitih interesa. To možda izgleda jednostavno, ali nije ni najmanje jednostavno i to će biti jedan od važnijih poslova, artikuliranje hrvatskih interesa kako bi mogli suodlučivati u Europi. S druge strane, puno važnija odgovornost je na nama sada za stabiliziranje regije jugoistočne Europe i to je apsolutno na jednakoj razini važnosti naš vanjsko-politički cilj. Treći, također određen na neki način zemljopisom, Mediteran. U prvom redu Južni Mediteran, gdje hrvatsko iskustvo ima određene komparativne prednosti u izgradnji države i institucija u postkonfliktnim uvjetima. Zemlje Južnog Mediterana nisu zemlje koje će postati članice Unije, ali jesu zemlje koje izgrađuju države u postkonfliktnim uvjetima. Zatim, naš četvrti cilj je razvojna suradnja kao instrument uspostavljanja i gospodarskih i političkih odnosa sa trećim zemljama. Hrvatska je premala da to radi sa svim zemljama na svijetu, ali sa jednim izborom zemalja s kojima mislimo imati posebne odnose i na neki način osigurati pristup njihovim tržištima u budućnosti. Zatim razvijanje civilnih projekata koji će pratiti naše mirovne misije. To su neki od vanjsko-političkih ciljeva s kojima mislimo obuhvatiti zemlje toliko raznolike kao što je, recimo Burma ili Indonezija, koje su nam gospodarski interesantne, ali recimo Burma i sa stanovišta razvojne pomoći. I konačno naš veliki geopolitički cilj na kojem ćemo raditi apsolutno svim snagama je pitanje geopolitičke neovisnosti Hrvatske, koje je jednako pitanje energetske neovisnosti Hrvatske. Hrvatska je fantastično profitirala pa i doprinijela svojim aktivnostima vanjsko-političkim odluci da se azerbejdžanski plin dovodi transjadranskim naftovodom i tu je dalje zadaća raditi na jadranskom pravcu gdje bi naftovod išao preko istočne, dakle naše obale Jadrana i onda u srednju Europu, Austriju i Mađarsku. Dakle, to je recimo tih 6 ciljeva koje imamo pred sobom u sljedećim godinama. A što se tiče odnosa u regiji koje ste već sami istaknuli kao vrlo važne, kako očekuje da će se oni razvijati baš i s obzirom na hrvatsko iskustvo u odnosu na Sloveniju? Znači, recimo, doista postoje pitanja neriješenih granica. Da li će se to sada u buduće rješavati dogovorom ili dogovornom arbitražom? Kako Hrvatska planira da se postavi prema susjedima koje tek žele ući u Europsku uniju? S nekim susjedima, po mom mišljenju, naprosto treba ratificirati privremene režime koji postoje 13-14 godina. S nekim susjedima ćemo svakako sjesti i dogovarati se.
Naravno, arbitraža je uvijek jedna mogućnost. Ja sam, kao što je poznato, prijatelj bilateralnih rješenja, ali i arbitraža je za ljude ako ne ide bilateralno. U svakom slučaju, što se granica tiče, ta će se pitanja sigurno rješavati na normalan način i mirno. A što se suradnje na svim ostalim područjima tiče, to je već započelo jer je hrvatski vitalni interes da zemlje u regiji budu stabilne kako bi Hrvatska imala stabilno okruženje. Tako da ja bih rekla da smo tu suradnju već i započeli. Hvala vam.